Što se tiče sad, da li imate možda nekih dugova, da li ste se zadužili tokom dok se vaš muž liječio, jer pretpostavljam... Imam dugova puno, ali to nisam mogu, imam kredit, vraćam. To je sve za liječenje otišlo. 245 maraka daje mjesečno. A koliko je onda tuđa njega mjesečno? 245, to sve što dignem, dadnem dole, ja... Vi znači sa nula primanja živite? Ništa. Dobar dan, dragi naši gledaoci, evo nalazimo se u Donjim Čekanićima, ili tako? Moja današnja sagovornica jeste Edina Zahirović. Edina je prije neko vrijeme, prije mjesečak dana javila se komšinici, jeli, kaže u teškoj smo situaciji, tada je rekla Edina, njen muž, sada već rahmetli nažalost, imao je tumor na glavi, ili tako, bio je i nepokretan čak. Bili ste bez nekih značajnijih prihoda, 200 otprilike maraka koliko vi imate za njegu, da primali, jer ste se brinuli o njemu svo vrijeme, nije bilo naravno dovoljno, pretpostavljam, ni za lijekove. Nije moglo biti, ja. Mi smo se zaista pokušali odmah odazvati, međutim, nažalost, on je u međuvremenu završio u bolnici i nažalost je umro. Meni je mnogo žao, Edina, zbog toga, već sam vam izrazila svoje duboko saučešće. Od tada je prošlo koliko već dana? Danas 21 dan. Danas je 20, da. Mi smo vas onako malo pustili, nećemo vam odmah smetati da nekako pokušate. Par malo tog vremena da prođe, da se čovjek... Koliko? Vjerujem. Pitala sam vas kako ste mi danas. To... Ali dobro je, mora se držati. Što se tiče primanja, rekao ste mi, za sad imate tu, primate i za njega. Ja kućno njega samo imam. Da, djeci ne imate? Ne imamo djeci, ne imam. Evo, ja sad sam saznala informaciju, Edina je jučer proslavila svoj rođendan, 38. Jučer je inače bio prvi dan Bajrama. Čestitala sam im i poželjela sve najbolje. Ako Bog da, da ove brige budu daleko iza vas. Ako Bog da. Znači, osmijeh na lici, da se bude puno, puno bolje. I evo, što se tiče vašeg zdravstvenog stanja, Edina, malo smo i mi popričale onako iza kamere. Rekli ste mi onako da ste imali tumor. Tumor na želdacu, ja persala prije 8 godina. Sada ste na nekim terapijama? Sada idem na psijatriju, sad se liječim. Idem na kontrolu gore svoje doktorice. Trenutno? Kako možete mi reći, onako pisati kako se osjećate? Da li je... Pa ne osjećam se baš najbolje. Trošim tablete, uzimam med, pijem. Idem na kontrolu, tam na psijatriju redovno. I u Tuzlu sad moram ići na kontrolu. Moram ići snimam glavu, naručena sam. Ali to se proće, valjda. Hoće ako Bog da. Sve će proći. Ovdje su mi spomenuli vaša komšinica koja se nama obratila. Kaže, već ranije kuću su vam tako radili. Ova sada mašala, uslovna je kuća, ovaj ovdje sprat. Međutim, ti si nam rekla da ti sada nekako s ploče ide voda dole. Ja nisam uradila pločnike okolo, pa mi sad ulazi usprat dole voda. Nisam drva uzela, nisam mogućnost tu ni kupiti. Ogrev, da, drva, ugalj, bar drva. Tu košta, znamo da od 200 mjesečno, to zaista teško priuštiti. Evo, ja ću pitati, ako smijem, Edina, što se tiče dženaze i to, kako ste tu uspjeli da snesete, znamo da su troškovi oko toga. Tu nam je Hođa Muhamed pomogao iz Orahovce i Hođa Gora naš pomogao, Neša. To su nam oni pomogli, to su oni snijeli. I nisam bila hođaru ne platila i to su oni nekako napravili, pa i tu smo riješili sve. A što se tiče sad, da li imate možda nekih dugova, da li ste se zadužili tokom dok se vaš muž liječio, jer pretpostavljam... Imam dugova puno, ali to nisam mogu, imam kredit, vraćam. To je sve za liječenje otišlo. 245 maraka daje mjesečno. A koliko je onda tuđa njega mjesečno? 245, to sve što dignem, dadnem dole. Vi znači sa nula primanja živite? Ništa. To sam digla za liječenje njegovo i uzimala mu injekciju, morala uzeti, koja je koštala 600 maraka, ta injekcija. Morala sam uzeti i onda sam nosila i Pempas u omcu i kreme i vlažne maramice i majice. Svaki drugi dan sam kupovala, oni poderu, neće da stave u vrećicu, da ponesem kući da perem. To sam sve nosila, hranu mu nosila, eto. Sve znači, iako je na bolničkom liječenju, to danas ništa se ne... Ništa. Morala sam Pempas uzimat. I to sam uzimala mu. Tablete sam i to uzimala. Vi ste tamo opisali tada kada je on bio, kažete, skroz nepokretan. Ja brinim o njemu, znači skroz. Toliko mu je znači stanje baš bilo loše. Evo sad moram da vas pitam, s nula primanja mjesečni. Mislim, stvarno, pomoć je zaista potrebna. Ali evo sada trenutno, da li vam nešto nedostaje u kući? Da li imate neke namirnice ili nedobogane? Pa hrana, eto, hrane i ko može da unije, ko ne može. Hvala vam, ko donese i ko ne donese. A fali li vam sad nešto? Pa hrana, to je najbitnije. Brašno ili kuhati, ili tako, možete vi to? Može, ja. Može. Dobro. A što se tiče računa za električnu energiju, za vodu, jeste li to sad? Pa to mi malo mati mi pomognu, malo me sebi malo zarodim ako odem. Na dnevnice, jel? Ja, moram. Čak bi išla u Hođe i tamo brala jagode, morala sam i sebi zaraditi. Da bi mogla vam plaća račune i... Eto. A džaga što ne mogu, ostavim njega ovdje u sobi, moram i zaraditi, pio kemoterapije, eto. Svejedno ste i tad gledali kako možete izaći, da doprinesete malo u budžetu i to. A što se tiče vaših lijekova, da li plaćate, da li su besplatni? Plaćam, sve plaćam. Koliko košta? Plaćam oko 50-60 maraka. Sad plaćam ove tablete što sam dobila. Imam 3 pije. To svako 15 dana moram dati. Znači nije na mjesečno, nego 15 dana tako? Svako 15 dana moram dati. Znači, mjesečno oko 100-120 maraka samo na lijekove. Jeste. Dobro, mi smo to otprilike shvatili onako da je prioritet, pa je to ovo što su čuli sami gledaoci, znači lijekovi, ogreva ako Bog da, jer ide zima, Boga mi u hrani će dobro doći pomoć. Vi svakako, shvatila sam i da ste mnogo vrijedni, ja moram da pohvalim ovo ovdje gdje mi boravimo je toliko uredno, Edina. Svaka vam čast, znači sve se cakli i blista, sve je na svom mjestu i stvarno je uredno. Nije zamazano, nego je baš uredno. Svaka vam čast. Mislim, zaista ono, i kroz što ste se prolazili i kako se trenutno osjećate i kakvu vi bitku sa sobom vodite i ovaj nesretni slučaj, sve vas to znači, ali... Svaka vam čast, tu moram da pohvalim. Edina, spomenuli ste da je kuća novija, skoro ste uselili. Do tada ste živjeli u nekoj... U staroj kući, evo ovdje bila gore ispred, od sad ste kola parkirali, tu je bila stara kuća. Da, bila je neuslovna, skroz rušena nekako. A ova prije koliko vam je sada građana? Ovo prije 8 mjeseci smo, to su... Mi je zet Sanil rodio i Hosa rodio pomalo. No svako pomalo dolazio rodio. Bilo je dosta donacija. Dosta je dolazilo, narod je donosio. Znači, naši sugrađani su već pokazali da su, što bi se rekao, velikog srca, da su darežljivi. Evo vidimo i ovdje stvari, vjerujem da će se neki od gledalaca pitati pa otkud ovo, pa otkud ono. Pretpostavljam da je i to od donacija. To su nam donirali novac pa smo uzeli, znaš. To nam doniraju i kupite sebi što hoćete. Što vam fali u kući, to sebi kupite. Je li sada, na primjer, imate veš mašinu, imate frižider? Imam, i to sam dobila, ja sve, ja. TV vidim, imate. Ja, i to smo dobili, ja. Ovako što se tiče stvari, nam je šta ništa više, onda ne bi mi falilo, je li tako? Ja, ništa. To imamo sve, to dobilo mi žena dala iz Orahovce Sećiju, Edina Čorbić, to mi je ona njezna svekriva dala. Ja sam dovukla, eto. To je, znači, mašalo što se tiče kućice, ta manija. Samo eto to da spločim. Ja, to da riješim, da mi samo voda ne ide dole. Pošto bila je kiša, eto, opet moram otići dole pokupiti tu vodu, pošto ne možem huda dole. Hudam po vode. Eto. I onako nadam se da će uskoro mi ćemo sve čuti svakako, naravno. I ja se nadam da ćete vi meni onako imati pozitivne vijesti, reći Dijana, ovo je mašala, ne ureklo se naši, naši su građani su se odazvali, boga mi naša dijaspora i oni su danas u Bosni, znam da će ostati narednih dana, pa evo, pozivam vas sve dragi naši, ukoliko ste pogledali ovu našu priču, da dođete možda da posjetite Edinu Zahirović, ona se nalazi u mjestu Donji Čekanići kod Srebrenika, da porazgovarate malo sa njom, vjerujem da će dobro doći onako pokaja. Pa tema je li da se onako nešto popriča, razonodije malo možda onako i naravno i svaka pomoć je dobrodošla. Edina, ne znam da li vi nam želite još nešto da kažete, ja vas inače ne bi mnogo zadržavala i mučila, ako imate nešto još da nam kažete, eto. Eto, to sam rekla što sam imala, to što mi treba najviše, drva, eto, hrana, da salim, da mi voda ne ide dole više usprat, jer mi se nalije dosti pa moram sve izgrabljava vodu iz nosa. Znači, toliko baš se zadržava voda tu? Ja. Dobro. To bi svakako neki majstor mogao da pogleda i da procjeni koliko bi tu trebalo. Ne vjerujem da je to sad ogromne pare, ali svakako kad je nešto potrebno da je marka, ako ne imaš, onda stvarno šta bože moj. Tako da, eto, vi imate neki žiroračun, je li tako? Imam. Kolega moj će to snimiti, evo ići će sada preko ekrana. Broj telefona, evo ja ću reći našim gledalcima, Edinu možete pozvati na broj telefona 062 517 231 ili pronaći na adresi Donji Čekanići Srebrenik. Znači i ovo će također biti u opisu ispod ovog videa. Edina, kao što rekao, nadam se da će ovo biti na kraju pozitivna pričica. Ako Bog da, inšalah, mi ćemo se čuti, po Boga mi možda još jedan put ući popit kahu, smijat se, ako Bog da. Ja vjerujem nekako u dobar narod, u ljude velikog srca, a Boga mi vjerujem da svako zaslužuje da je onako rahat miran. Bar ovo što mi možemo materijalno. Ovo drugo daće Bog da bude to olakšanje. Eno, imam žiro račun, mogu da oni... Hoćemo, sad ćemo mi to snimiti kada ja odjavim i to je to, ja mislim. Ja, to je to. Naravno, mi ćemo biti u kontaktu. Ja. Eto. Eto, dragi naši gledalci, ne želim mnogo zadržavati Edinu, zaista, ali ja se nadam da ste vi sve shvatili iz našeg razgovora. Naravno, ukoliko vam nešto nije jasno, vas da se možete obratiti Edini na broj telefona, rekla sam već jedan put, ali evo još jedan put ću, na 062 517 231 ili je potražiti na adresi Donji Čekanići, mjesto kod Srebrenika. Hvala vam na pomoći koju ćete vjerovatno dati, na podršci koju nam vas da ukazujete i hvala vam zaista što ste tu uz nas, uz sugrađane drage nam najdraže Bosni i Hercegovini. I evo, ja vam šaljem veliki pozdrav i naravno želim sretne i beričetne bajramske dane svima vama koji ga obilježavate.